Ivona nam se jutro sjavlja iz Šibenika. Koliko se čini, kod vas kiše nema, Ivona. A nema kiše, ali hvala Bogu i mi smo raskrstili s onim vrućinama. Konačno, na ugodnih 14 stupnjeva jutro se ipak lakše diše. A Šibenik broji sitno do početka nastave na novom šibenskom sveučilišnom studiju, studiju energetske učinkovitosti i obnovljivih izvora. Ostalo je naime još samo 10 dana. Uređenje fakultetskog prostora pri samom je kraju, a upisna kvota je gotovo popunjena. 48 od ukupno 50 studenata. Recimo da je ovaj studijski program, da ga nema u ovom dijelu Europe i da bi studentima nakon diplome burza rada trebala biti nepoznanica. Hrvoje Gunjača. Šibenik i avangardna energetika druže se već stoljećima. Prije 400 godina izume s obnovljivim izvorima energije potpisivao slavni Šibenčanin Faust Vrančić. Šibenik je prvi grad na svijetu osvjetljen izmjeničnom strujom prije 120 godina, a u 2015. dobiva studij energetske učinkovitosti i obnovljivih izvora energije. Visokoškolsku priču pokrenuo je ovaj čovjek nakon povratka sa studijskog putovanja u Izraelu. Spoznao sam da i Hrvatska gotovo ima nevjerojatne probleme, da uvozimo jako puno energije, da zapravo naši kadrovi apsolutno nisu obrazovani ni kompetentni da se mogu uključiti u nove trendove u svijetu, pogotovo implementiranje u nove tehnološke dostignuća u smislu korištenja obnovljivih izvor energije. Jedan od brucoša studija energetike, Ilija Šubašić, prvi je put kročio u budući prostor stjecanja visokotehnološkog znanja. Preobražaj nekadašnje vojne kuhinje u novi šibenski fakultet pri samom je kraju. Stvarno izgleda odlično. Od dvorana do, šta, do samih hodnika, do WC-a, do svakakvih, baš izgleda super. Ovdje će se školovati stručnjaci za energetsku učinkovitost u zgradarstvu i industriji, proizvodnju energije iz vjetroelektrana, malih hidroelektrana, solarnih elektrana. Riječ je o dislociranom preddiplomskom trogodišnjem studiju Zagrebačkog sveučilišta, a nastavu će organizirati stručnjaci Fakulteta elektrotehnike i računarstva te Fakulteta strojarstva i brodogradnje. Baš konkretan studijski program koji ima Šibenik na temu obnovljivih izvora energije i energetske učinkovitosti i upravljanja energijom. Takav ne postoji, to je prvi takav studijski program u ovom cijelom kraju. Mislim, nešto slično postoji u Beču. I takvih stručnjaka nema. Magnet je to bio za Iliju i još 47 mu kolega po indeksu. Dosta obećavajuće, pogotovo što energetika, što se obnovljivi izvori, znači dosta sam mislio na budućnost. Isto tako, koliko sam upućen, dosta je, će biti visoka stopa zapošljavanja u ovom sektoru, tako da to su ti faktori koji su onako bili presudni u odabiranju ovog faksa. A svi koji uspješno završe šibenski trogodišnji studij mogu nastaviti studiranje u Zagrebu na FER-u i FESB-u. Šibenski gradonačelnik tvrdi pokretanje prvog sveučilišnog studija najvažniji mu je projekt u mandatu. Ne imati mogućnost za našu djecu koja žele se visoko obrazovati da tu šansu dobiju u rodnom gradu, a time i šansu za ostanak u rodnom gradu. Ne imati mogućnost da dolaze ljudi u ovaj grad se educirati i naravno potencijalno naći radno mjesto i osnivati svoju obitelj, takva urbana sredina i takav grad nema svoju budućnost. U tijeku su pripreme i za pokretanje još dva studija, akvakulture i zaštite okoliša. Temelj je to za konačan cilj, osnivanje samostalnog šibenskog sveučilišta. A mi ćemo kraj našeg uključenja začiniti sportom. Naime, najavit ćemo turnir u sportskoj gimnastici, muškoj i ženskoj. Organizira ga ovu nedjelju gimnastičarski klub Dišpet. U osnovnoj školi Petar Krešimir najavljuju sučeliće se 170 gimnastičara, a osim ovih hrvatskih natjecatelja, u boj za medalje stižu i gimnastičari i Slovenije i Bosne i Hercegovine. Važno je reći, ovaj turnir sastavni je dio kalendara natjecanja Hrvatskog gimnastičkog saveza. Dakle, u nedjelju dođite u 9 sati i bodrite ih. Eto, toliko za ovaj put iz Šibenika. Mi ćemo iz kadra i šetati, jer kad smo mi u pitanju, to je najsigurnije. Lijep pozdrav iz Šibenika.